Legendarni Željko Bebek najavio koncert u Londonu. Vasil Hadžimanov band predstavlja novi studijski album Cave. Bliži se Jazz.hr festival Fall Edition. Dan Hrvatske ratne mornarice u znaku svečanog koncerta u Splitu. Na današnji dan prije 32 godine emitirana Moja domovina. Ivo Jurić predstavlja novi spot Neobičan par. Jedan od najznačajnijih regionalnih pjevača Željko Bebek najavio je spektakularni koncert u Londonu. Kultnim londonskim klubom Skala 17. prosinca odzvanjat će singlovi kao što su Oprosti mi što te volim, Ja po kafanama, Da je sreće bilo i ostale uspješnice. London je grad u kojem su nastajali neki albumi koje sam snimao prije 50 godina. I onda su tako iskustva su uvijek vezana za London, pa ne samo da su bili albumi. Ja sam se u Londonu, ja se redovno oblačio kad uvijem snimati album i ja sam zato uvijek na pozornici bio na poseban način odjeven. Jer to tamo u Londonu je valjda normalno da se ljudi jako brinu o tome kako glazbenici izlaze na pozornicu. Evo. Svojom glazbom oduševljava već 50 godina. Posebno na koncertnim nastupima. Jubilej karijere Željko Bebek obilježit će u Zagrebačkoj areni u subotu 28. listopada. To je najbolji program kojeg imam i kojeg izvodim već nekoliko godina, da kažem 60-80 puta godišnje. I kako sam naučio da publika na taj koncert reagira izvrsno i da nam je uvijek svima dobro i na pozornici i publici u dvoranama, onda se nema šta tu mijenjati. Proslavu impresivnih 50 godina uveličat će mu sin Zvone, koji ga na pozornici prati već nekoliko godina. S njim je nedavno predstavio singl S tobom su godine minute, koji zajedno potpisuju autorski. A pjesma će se naći i na repertuaru ovog velikog koncerta. U osnovi repertuar svi znaju, svi ga vole, svi ga pjevaju sa mnom i ja sam zato najsretniji. I naravno, ne mogu da ne spomenem da puno emocija, puno zapravo ljubavi u sve ovo unosimo zajedno i ja i moj sin Zvone, koji je zapravo odavno već krenuo stopama svoga oca u glazbeničke vode i pred njim stoji sigurno lijepa karijera, ali ja ću biti i ostati sretan što započinje sa mnom. Željko Bebek je kroz pola stoljeća glazbene karijere ostavio neizbrisiv trag na regionalnoj glazbenoj sceni, pa će tako u Zagrebačku arenu, osim publike iz Hrvatske, doći i ona iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Slovenije, ali i Austrije i Njemačke. Jedan od najutjecajnijih jazz fusion sastava u regiji, Vasil Hadžimanov band, objavio je novi studijski album Cave. Ova izuzetna skupina glazbenika već dugi niz godina oduševljava publiku diljem svijeta svojim jedinstvenim zvukom i energijom. Poenta svakog rada sa jednim autorskim bendom je da ne izgubiš tu neku nit koju taj autorski bend ima, jel? Zato se zove autorski, zato što ima neku svoju specifičnost i neki svoj zvuk. A opet, naravno, poenta je da svaki album bude nešto novo. I za tebe, i za tvoj bend, i za ove slušaoce. Inače, koja je poenta praviti nove albume, ako je stalno isto. Tako da, to je, naravno, sve teže i teže kad uradiš 7 albuma. Album Cave osmi je studijski album benda. Donosi zanimljive glazbene goste, inovativne aranžmane, autentičnu estetiku, kao i eksperimente s različitim glazbenim pravcima i ritmovima. Koketiramo sa tom balkanskom muzikom, sa svetskom muzikom, sa raznim drugim stilovima, elektronskim, funk i tako dalje. Tako da, taj balans svih tih stilova je uvek onako malo škakljivo, jel? Izvesti, a da opet ne zvuči kao neka miš-maš ono priča,
Međutim, da skratim, zadovoljni smo sa ovim osmim albumom i mislim da smo uspjeli da uradimo sve ovo što sam pre toga i rekao da treba da se desi. Vasil Hadžimanov glazbenik je jedinstvenog senzibiliteta. Kao pijanist, skladatelj, aranžer i pedagog, nezaobilazna je karika regionalne jazz scene. Bavim se primijenjenom muzikom, kako se to zove, radim za film, za serije, postao sam izvanredni profesor u Akademiji u Novom Sadu, tako da ovi područnjaci nisu bez veze tu, nego zato što stvarno dosta se radi, ali sve što se radi, radi se zaista iz srca i ja volim sve te grane svog delovanja. Vasil Hadžimanov band postoji više od 25 godina, a svoju glazbu izvodi na pozornicama diljem svijeta. Jazz HR Festival Fall Edition ove jeseni donosi 3 dana XXL glazbenih doživljaja s novim albumima, velikim koncertima, najboljim domaćim i stranim glazbenicima. Festival se održava od 3. do 5. listopada u Zagrebačkoj tvornici kulture i koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski, gdje zadnji dan festivala na pozornicu donosi čak 3 jazz orkestra okupljena u jedan golemi XXL Jumbo Big Band. Orkestar od 100 članova sastavljen je od 3 orkestra: Jazz orkestar Hrvatske radiotelevizije, Big Band RTV Slovenije i Big Band radiotelevizije Srbije. Prvi dan festivala, 3.10. otvara naš poznati multiinstrumentalist, gitarist i kompozitor Zoran Majstorović, nakon kojeg na scenu Jazz HR-a dolazi talentirana jazz pijanistica i skladateljica Julija Perminova. Drugog dana festivala, 4.10. u Zagreb stiže novosadski skladatelj i basist Vladimir Samardžić, a zatvara je nagrađivani splitski bubnjar i autor Jan Ivalić Pele zajedno sa svojim bendom Dalmotion. Prva 2 dana u tvornici, festival nakon koncertnih večeri nudi i nastavak druženja u malom pogonu uz spontane jam sessione. A sigurno će poseban doživljaj biti druga večer, 4.10. kada će se na jam sessionu okupiti glazbenici iz 3 big benda, koji dan kasnije nastupaju u Jumbo Big Bandu. Povodom obilježavanja Dana Hrvatske ratne mornarice 18. rujna u Splitu na Trgu Gaje Bulata ispred zgrade Hrvatskog narodnog kazališta održat će se cjelovečernji koncert klape Sveti Juraj i orkestra Hrvatske ratne mornarice pod nazivom Mi smo hrvatski mornari. Istoimeni singl i spot mornarička klapa objavila je 2018. godine u spomen svih hrvatskih mornara koji su tijekom povijesti obranili i očuvali hrvatski Jadran. Na današnji dan, 15. rujna 1991. emitirana je pjesma Moja domovina. Jedna od najljepših domoljubnih pjesama koja je u tim ratnim godinama, jednako kao i danas, 32 godine kasnije, poticala nacionalni ponos, davala nadu i izražavala ljubav prema domovini. Autori ove pjesme su jedni od najpoznatijih skladatelja na ovim prostorima, Zrinko Tutić i Rajko Dujmić. Zeleno svjetlo za snimanje pjesme dalo je tadašnje uredništvo Croatia Recordsa, Siniša Škarica i Vojno Kundić, a snimatelji su bili Hrvoje Hegedušić i Želimir Babogredac. Band Aid okupio je veliki broj izvođača, njih preko 150, različitih generacija i energija, životnih i glazbenih opredjeljenja. Spot je snimljen u studiju u Šubićevoj ulici, montiran u zgradi Zagreb filma u Novoj Vesi, a pod zračnom uzbudom na HRT montirani spot dostavio je upravo Rajko Dujmić, i to legendarnom uredniku Miroslavu Liliću, koji je u sekundi odlučio da premijera spota bude u središnjem dnevniku.
Na vrhu grada sjedimo sami, ja i draga. Ona ne gleda na lijevu stranu, jer tu sam ja, sviram gitaru. Ona ne sluša moju pjesmu koju sviram sad. Mi smo tako neobičan par. Ona se samo drži po strani, ne otkriva šta joj se vrti po glavi. Na licu joj piše, ne primiči blizu, samo me pusti noćas na miru. Ona ne sluša moju pjesmu koju sviram sad. Ona ne čuje moje riječi, ja ih pjevam sam. Mi smo tako neobičan par. Al sreće je vijek kratkog trajanja, zato digni se, spremi za let, živi bez kajanja. Ona sad sluša moju pjesmu koju sviram sad. Ona čuje moje riječi, ja ne pjevam sam. Mi smo tako neobičan par. Neobičan par.